Ove godine smo odabrali tri teme. Jedno su predpristupni procesi prema EU, naravno. Drugo je kultura, što se praktički ponavlja svake godine kad radimo ovakve manifestacije u suradnji sa Vojvodinom. I treće je ruralni razvoj, jer smo ove godine otvorili i tu temu. Već je bilo nekoliko susreta, tako da će biti potpisan i sporazum o suradnji u području ruralnog razvitka. Ono što je posebno važno, da mi želimo postaviti i temelje za suradnju i za razvoj projekata, znači zajedničkih projekata, ali koji će biti financirani iz programa Europske unije. U tom smislu mi želimo pomoći autonomnoj pokrajini Vojvodini.